Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Zlatno klasje. U današnjoj emisiji ponovno vam donosimo 4 priče. Imat ćete priliku upoznati Mirka Vejića, čovjeka koji više od 3 desetljeća proučava i uzgaja stare sorte voća. Prije nekoliko je dana u njegovu nasadu počelo orezivanje, stoga nam je pokazao i objasnio kako se pravilno orezuje jabuke. Nakon toga vas vodimo na ribnjak u Turnić. Zbog temperatura koje su često padale ispod ništice, na mnogim se ribnjacima zaledila površina. Članovi sportske ribolovne udruge Ulovi i pusti Požega otkrili su nam kako ribe preživljavaju ispod ledenog pokrivača. Na kraju emisije vodimo vas u Pleternicu. Imat ćete priliku saznati tko pravi najukusniji kruh u pleterničkom kraju, ali i kakve vas još manifestacije uskoro očekuju na tržnici u Pleternici. No prije toga idemo na nešto drugačiju temu. Nedavno smo vam u Zlatnom klasju donijeli osvrt uzgajivača povrća i ratara na povećanje cijena repromaterijala i gnojiva, a o toj smo temi razgovarali i sa stočarima. Kako će se oni nositi sa enormnim rastom cijena i imaju li nekakva očekivanja od ministarstva, pogledajte u nastavku. O povećanju cijena ranije smo razgovarali s ratarima, odnosno uzgajivačima povrća. Budući da će ono imati značajan utjecaj i na sektor stočarstva, odlučili smo potražiti mišljenje uzgajivača goveda. Posjetili smo Antuna Vrakića koji ima farmu s više od 300 grla. S njim smo razgovarali o temi poskupljenja, ali nam je prije toga otkrio kako funkcionira uzgoj goveda na njegovoj farmi. Zajedno 4 sina. Znači 4 obiteljska gospodarstva koji ima svaki svoju obitelj. Ovdje zajednički imamo sada preko 300 grla ukupno. Jel? Znači što se tiče krava i junadi koje to ima. Baza je limuzin. Znači bikovi su čistokrvni limuzin i većina krava je limuzin, ali imamo i nešto simentalaca i šarolea. Pa znači to se krave normalno ne doje. Junad ostavljamo, tojimo junad, prodajemo meso. Eto, to je znači, zaokruženo proizvodnja bez dojenja, bez mlijeka. Znači, telad maksimalno sisa 6 mjeseci, pa čak i više. I to je u redu, ako je dobro tržište i ako je dobro cijena. Onda to može ići, ako je dobro organizirano i mora biti dosta veći broj da se to zaokruži ta proizvodnja. Antu nam otkriva kako su se uzgojem krava bavili i njegovi djedovi te otac. Stoga ni on ne posustaje u proizvodnji u kojoj mu puno pomažu i njegovi sinovi. No godine koje su pred nama zbog rasta cijena remete cjelokupnu poljoprivredu pa tako i sektor stočarstva. S Antunom smo razgovarali upravo o toj temi. Neće biti opravdanosti proizvodnje ako je cijena repromaterijala, odnosno prvenstvo gnojiva poskupila 330%, a cijena mesa, znači žive stoke, je ostala gotovo ista, ali je povećana na 10%, onda to nema računala, nema kompjutora koji će izračunati da bude profitabilna proizvodnja. Kako ćemo opstati i kako ćemo nastaviti dalje proizvodnju, to je veliki upitnik i vidit ćemo. Ali sigurno da dolaze teška vremena za sve nas proizvođače. Isto mišljenje kao Antun ima i njegov sumještanin Marijan Petranović. On trenutno u tovu ima 100 junadi i obrađuje 95 hektara zemlje. Kao i većina uzgajivača, smatra kako je jedini spas sektoru poljoprivrede pomoć od strane ministarstva. Nalazimo se pred jednim velikim izazovom i nadamo se evo nekakvom pokušaju rješenja da ministarstvo poljoprivrede, ukoliko je u mogućnosti, ponudi određenu pomoć, iako znamo da je rizik proizvodnje na nama, proizvođačima, međutim, i da ministarstvo je ograničeno vjerojatno svojim sredstvima, ali svejedno je ovo sada situacija koja, ja mislim da zahtjeva i da je opravdano da ministarstvo reagira što se tiče cijena repromaterijala prije svega. To junad je dug proces, znači traje 10 mjeseci i 12. Mi ne znamo koja će cijena biti tada, mi moramo ulagati u proljetnu sjetvu, moramo sijati kukuruz sa skupim gnojevom, dakle veliki je rizik. Postoji mogućnost da svi možemo završiti u jednom debelom minusu ukoliko se dogodi pad cijena na tržištu ratarskih proizvoda, a tako i na tržištu stoke. Nije to jednostavno odustati, ali ako se dogodi
da završimo, ne znam, jedne godine u minusu pa druge, onda će to jednostavno razručiti samo od sebe da nećemo moći dalje. Antun je član predsjedništva Hrvatske poljoprivredne komore i jedan je od inicijatora nedavno održanog sastanka u ministarstvu. Stoga nam je otkrio koje su zahtjeve oni kao predstavnici poljoprivrednika iznijeli pred ministricu i njene suradnike. Jednostavno tražimo rješenja od ministarstva na koji način da mi imamo profitabilnu proizvodnju, odnosno proljetne sjetve na vratima, i mi smo tražili rješenja kao i ostale uređene države Evropske unije, a da se ne priča o nekoj Americi i tako dalje. Znači, šta će naša politika poduzeti da mi kao proizvođači i naš hrvatski narod konzumiramo hranu, da je bude dovoljno i da bude taj naš narod u mogućnosti da plati tu hranu. Kako će moći to kupovati hrvatski narod sa tim malim mirovinama, a normalno tim malim plaćama, to sam Bog zna. Mi, ako budemo uređeni, ako budemo mudri i pametni da sačuvamo domaću proizvodnju, to je jedini način, domaća proizvodnja i domaći proizvođači, kojih je jako malo, nažalost. 30 godina su vođene krive politike, i narode napustuju poljoprivredu i nas je u svim selima jako malo, na prste se može izbrojati koliko je ostalo na poljoprivredi i koliko ima stvarnih proizvođača. Antun dodaje kako nije dovoljno konstantno donositi privremene mjere za spas stočarstva, nego bi trebalo planirati proizvodnju unaprijed. Mljekar koji propada, on zatvara proizvodnju, on ne želi uopće da se izjasni iz razloga toga što smatra da će imati još samo više štete od toga, a da on više ne može opstati nikako pod ovim uvjetima proizvodnje mlijeka. Mi ne možemo stalno govoriti o nekom spašavanju stočarstva i o nekim mjerama koje su privremene. Mi moramo dugoročno planirati proizvodnju da taj proizvođač ima cilj i da on opstane. Očito nismo vodili dobru politiku i nismo prepoznali proizvođača. Mi stvarno stanje ne znamo, pa se mi imamo toliko ima proizvođača, a koliko mi proizvodimo, ko proizvodi i što proizvodi, to su samo neke statističke netočni podataka, a stvarno stanje, da li neko ne želi da se vidi to, da li to neko jednostavno vodi takvu politiku koja čini štetu, znači, hrvatskim proizvođačima, jer evo svjedoci smo i Zakon o poljoprivrednom zemljištu, gdje u svima općinama zemljište gube stvarni proizvođači. S ciljem ublažavanja problema porasta cijena u poljoprivrednoj proizvodnji te nadoknade dijela troškova nabave gnojiva, Ministarstvo poljoprivrede je sredinom tjedna kreiralo program potpore za proljetnu sjetvu vrijedan 80 milijuna kuna. Potpora je planirana za poljoprivrednike s ukupno 3 i više hektara jarih žitarica, soje, suncokreta, duhana, šećerne repe i krmnih kultura. No kako će se snaći oni koji obrađuju manju površinu od navedene, ostaje pod upitnikom. Mirko Vejić više od 3 desetljeća u Mihaljevcima i na još nekoliko lokacija uzgaja stare sorte voća. Ta ga tema zanima od ranog djetinjstva, a svoje je znanje odlučio podijeliti sa drugima, pretočivši ga u knjigu. O čemu smo sve razgovarali sa ovim zanimljivim gospodinom, pogledajte u nastavku. Mirko Vejić iz Mihaljevaca jedan je od rijetkih uzgajivača starih sorti voća u Požeštini. U njegovim nasadima prevladavaju jabuke, rane, kasne, krupnije i sitnije, ali i one zanimljiva oblika poput Adamove zvijezde. Mirko više od 3 desetljeća proučava stare sorte voća, a o toj je temi napisao i knjigu. Za početak nam je otkrio kada se u njemu javila tolika ljubav prema uzgoju voća. S tim sam se rodio. Potječem iz kraja gdje je voćarstvo jako razvijeno, gdje je reljefni položaj odličan za voće iz Ruševa, tamo sam se rodio, a preselio sam Mihaljevce, gdje su na područjima i površinama gdje se nije moglo orati i kopati, sadile voćke na svakom dijelu zemlje, svako imao jako puno posađeno, jer to je voćarski kraj.
I mene kao dijete to zanimalo. Odmah sam se rodio u takvom okruženju i to je nekako uraslo u srce i danas se s time bavim. Većinom imamo genetske banke, genetskog materijala, znači nekakve kolekcije. Bavim se sakupljanjem što više starih sorata jabuka i voća u našem kraju, odnosno cijeloj Hrvatskoj. Čak smo iz Njemačke, iz Švicarske, iz Slovenije, njihove stare sorte koje nalazimo i u našoj pomologiji, u svjetskim pomologijama i njih selimo. Mirko nam pojašnjava kako svaka sorta iza sebe ima posebnu priču, a otkrio nam je i koliko ih se krije na njegovu imanju. Trenutno negdje imamo između 300 i 400 raznih sorata jabuka koje su upisane, snimljene, opisane. Jedan dio u mojoj knjizi koju sam izdao, a jedan dio još nije obrađen. Imamo negdje oko 100 sorata krušaka, 30 sorata trešanja, višnje, marelice, breskve, oskoruša, mušmula i sve što kod nas raste, bez obzira na oblik, bez obzira na kvalitetu, bez obzira na njenu vrijednost, nekakvu prodajnu, ekonomsku, mi smo sve pokušali sačuvati i spasiti od zaborava. Razlika je kod rezidbe, a i kod samog uzgoja starih sorata voća, što one imaju drugačiji korijeno sistem, imaju duboko korijenje koje duboko ulazi u zemlju, koji vlagu, vodu crpi iz niže slojeva tla, nije gore izloženo utjecaju topline i sunca, previše isušivanju tla, tako da je to stabilno, stabilnije i bolje minerale, kvalitetnije, budući da se radi o nezagađenom dijelu tla, imaju duboke žile, imamo zdrave sokove koje ona prenosi na plod, imamo drugačiji okus, drugačije sve. Naš sugovornik nam je pokazao i objasnio na koji način on orezuje svoje voćke. Kako saznajemo, prvi je korak odlučiti se koji oblik krošnje želimo postići, a nakon toga se kreće u proces rezidbe. Pravo vrijeme za rezidbu je najbolje iza nove godine dalje, do pojave pupova, miši ušiju, ali može se rezati čim padne list. Nema problema za rezanje, znači čim se sokovi vrate u korijen, kad prestane vegetacija, rezanje može početi. Moramo znati da sve okomite grane i izbojci koji su jednogodišnji brzo izrasli, njih skidamo dolje. Skidamo duple grane, znači ako imamo dva rašlje, dvije grane koje su paralelne, jednu skidamo. Sve što ide u sredini krošnje što raste, to moramo odstraniti da dobijemo svjetlost i sunce i prozračnost. S time izbjegavamo bolesti, nametnike, dobijamo kvalitetnije plodove, osunčanije, sa više šećera i zdravije plodove dobijamo. Sve što je predugačko prikraćujemo na 1/3 dužine. Nije potrebno da grana na nekoj dugoj grani naraste, jer ona će se slomiti usred vremenskih nepogoda, vjetra ili roda. Puca, znači ovdje nema, one moraju biti na što debljim granama i bližim stablu osnovnom. Mirko nam je otkrio i na koji način on prihranjuje svoj nasad. Usto je naglasio kako je iznimno ponosan što su sve voćke uzgojene potpuno ekološki. Gnojim na prirodan način, znači stajnjak, malč kojeg sam proizvodim rezanjem grana, meljem ga i miješam ga sa gnojem i onda nakon 2 godine on je kao bio gnojivo odličan za to. Umjetna gnojiva nikako, jer ne želimo kontaminirati zemljište na kojem uzgajamo i želimo da bude totalno ekološki uzgoj. Simpatični Mirko s nama je za kraj podijelio i jednu anegdotu. Kaže kako je poznato u kojem periodu godine se voćke sade, no htio nam je otkriti postoji li u životu čovjeka najpogodniji period za sadnju. Stručnjaci kažu upravo danas. Danas, bez obzira koliko čovjek ima godina, kako izgleda mlad ili star i danas je vrijeme da posadiš voćku. Tijekom proteklog smo mjeseca imali priliku osjetiti pravu zimu, a zbog temperatura koje su često padale ispod ništice, zaledila se površina mnogih ribnjaka. Potaknuti time, zaputili smo se na ribnjak u Turnić, a ondje smo pronašli odgovor na pitanje kako ribe preživljavaju zimu.
Zamrznuta površina jezera čest je prizor zimi, no ona značajno utječe na život riba koje u tom jezeru obitavaju. Kako bismo saznali na koji način ove životinje preživljavaju temperature koje padaju ispod ništice, zaputili smo se na jezero Turnić. Član ribolovnog društva Ulovi i pusti, koje lovi na spomenutom jezeru, otkrio nam je kako zima kao godišnje doba utječe na život i metabolizam ovih hladnokrvnih životinja. Ribe su hladnokrvna bića i njihova aktivnost i metabolizam, krvotok, rad srca, sve ovisi o temperaturi. Pa tako u ovim hladnim mjesecima, pri ovakvim niskim temperaturama, njihov, znači, rad srca, njihova frekvencija srca se smanjuje i metabolizam se smanjuje i zapravo probava se smanjuje i oni nastoje to kompenzirati na način da miruju ili da jako sporo plivaju kako ne bi gubili nepotrebnu energiju. Pa tako sad pod ovim ledom ribe su vjerojatno negdje u nekim velikim jatima na hrpi i čekaju toplije dane. Damir nam je otkrio i kako funkcionira metabolizam riba po zimi, te kako one prilagođavaju prehranu zimskim uvjetima. Po zimi je riblji metabolizam usporen, kao što sam već rekao, i riba će nastojati uzeti onu hranu koju najbolje može probaviti. Ona ne uzima puno hrane, uzima minimalno hrane, 0,01% svoje mase, tako da ona će uzeti možda nekog pužića, nešto što nađe u mulju, i to je najprirodnije. Mi ribolovci koji hranimo bojlama pri ovim zimskim ribolovima moramo paziti da te bojle ne sadržavaju puno proteina. Mi zapravo čekamo da što prije se led taj otopi da možemo zabaciti. Ribolov šarana se može odvijati u svako doba godine, kad god se uhvati prilika. Kako nam je pojasnio naš sugovornik, ribe zimi ne trebaju puno hrane, no postoji nešto bez čega pod ledenim pokrivačem ne mogu preživjeti. Ove temperature i led jako nepovoljno utječu na ribu. U slučaju da se jako dugo zadrži ledena površina, može doći do toga da jednostavno dođe do manjka kisika u vodi. Da bi olakšali ribama taj zimski period, jako je bitno da jezero bude protočno, odnosno da imamo stalni dotok kisika. Više informacija o jezeru Turnić, ali i o samom društvu, rekao nam je član upravnog odbora Športske ribolovne udruge Ulovi i pusti Josip Janić. Jezero je nekakvih 6 hektara, unutra pliva pa 5 do 6, možda i više tona ribe. Ima jako veliki kapitalnih primjeraka ribe, od najveće ribe trenutno u jezeru koju znamo da je tu 25 kila i jamur nekakvih 17 do 18 kila. Natjecanja se održavaju tokom cijele godine, 4. pa do 10. mjeseca, i lovi se po natjecanju od tona do tona i po ribe. Uređujemo jezero preko zime dok nema ribolova i sve oko njega, okoliš, dežurstva imamo po noći da ne bi bilo nekakvih ribokradica. Imamo nekih problema sa vidrom, ali ćemo ograditi jezero u skorije vrijeme, tako da se pokušamo riješiti problema toga sa vidrom. Naši sugovornici, ali i drugi članovi društva, nestrpljivo čekaju da se led s površine jezera otopi kako bi nakon zimske pauze ponovno mogli zabaciti štap i uživati u svom hobiju. Nakon ajvara, pekmeza, čvaraka i kobasica, na Pleterničkoj tržnici odabran i najbolji kruh Pleterničkog kraja. U prilogu koji slijedi pogledajte tko je odnio pobjedu, ali i što vas još očekuje na tržnici u Pleternici. Nakon ajvara, pekmeza, čvaraka i kobasica, na Pleterničkoj tržnici odabran i najbolji kruh Pleterničkog kraja. Tržnicom se tako širio predivan miris, a posjetitelji su okus kruha mogli upotpuniti finom domaćom kobasicom. Budući da se na Pleterničkoj tržnici već nanizalo podosta manifestacija, razgovarali smo sa zamjenikom gradonačelnice Domagojem Katićem, koji nam je otkrio što one donose gradu, ali i lokalnim proizvođačima. Želimo kroz ovakav
nekakav vid funkcioniranja i nekakav način rada promovirati proizvode koji se ovoga rade ovdje na području grada Pleternice i u široj okolici, a zapravo i kroz posjetitelje privući ljude ovdje da vide dnevnu ponudu koja se ovoga ovdje nudi. Vjerujem kako ovoga ćemo kroz promociju tih manifestacija i dobivati nekakve nove uzorke i nekakve nove ovoga ljude koji će ovdje doći, jer mislim da je ovakav vid funkcioniranja izuzetno dobar, jer evo, i zahvaljujući vama i medijima koji svaki puta dođete ovdje, možemo ovoga ljudima prezentirati što se događa na području grada Pleternice, koji se to proizvodi nude i što zapravo vrijedne ruke naših Slavonaca rade. Stručni je žiri odlučio kako je kruh napravljen po starinskom receptu, ali s notom modernog vremena, najukusniji. Kako saznajemo, domaćica koja ga je pripremila na nogama je bila usred noći kako bi kruh imao dovoljno vremena za nadolažanje i pečenje. Ona nam je otkrila i kako izgleda njegova priprema. Ja sam kruh naučila raditi od svoje bake i nastavila, nema tajne, to su osnovni recepti, znači brašno, sol, kvasac, suhi i topla voda i to je to, samo eto, što sam ja malo na svoju ruku kao svaki moderni, jeli malo stavila sjemenke od buče i lana i to je to. Zdravka nam je otkrila i koja je njena najdraža kombinacija uz koju jede svoj kruh sa sjemenkama. Često pravimo domaći kruh, tako da mislim, evo, svi kažu da je dobar, pa draže nam je nekako napraviti nego kupiti ga. Pošto sam ja Hercegovka, najčešće ga uz mezu radimo, ali i uz sve druge, i od variva do roštilja i sve ostalo, tako da ga često ga koristimo i pravimo, tako da, evo. Kako doznajemo, upraviteljica Pleterničke tržnice ima detaljno isplaniran tijek događanja za ovu godinu. Osim druženja srijedom, uskoro će početi i događanja subotom. A saznali smo i o kakvom se točno tipu manifestacija radi. Ovim putem želimo vas pozvati na sljedeća događanja. Svaki mjesec, prva srijeda u mjesecu, rezervirana je za ovakve manifestacije kao što smo imali danas. Treća srijeda u mjesecu je ruralna srijeda. I svaka treća subota u mjesecu je sajmeni dan. Sljedeća manifestacijska srijeda ocjenjivat ćemo pite i bureke. Imali smo anketu koju smo proveli sa našim građanima koji su iskazali interes da na našim sajmovima bude buvljaka, sajmova automobila, sajmova domaćih proizvoda. Biće tu i dana vina, dana jabuka. Na ovaj način želimo promovirati našu tržnicu, domaće proizvode koje proizvode naši domaći proizvođači, ali i pozvati naše sugrađane i mlađe i starije da kupuju kvalitetno i da se hrane zdravo. Jasno je kako Pleternica postepeno postaje jedan od glavnih centara događanja Požeško-slavonske županije, ali je i mjesto na kome lokalni proizvođači lako mogu plasirati svoje proizvode. Događanja poput ovoga poticaj su i mladim i starijim stanovnicima da posjete tržnicu i dan započnu na nešto drugačiji i zdraviji način. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam što ste i ovoga puta gledali Zlatno klasje. Ukoliko želite ponovno pogledati neki prilog, to možete učiniti na YouTube kanalu Poljoprivredna televizija. A do idućeg puta, srdačan pozdrav!